Evo ja sad idem sa ovom drugom stranom od Splita prema Mišu da vam pokažem kuda ti kamioni idu. Znači ovo je obala, vidite, tu su kuće, tu bude turista, svega. Znači kamion je ovuda prolazi. Ovo je davno bilo rečeno, prije 20 i nešto godina da kamioni naspu ovu rivu, pa da će općina onda pomoći da ovo bude prava riva, da se betonira. Od tada do danas ništa. Evo vidite. Od tada do danas od svih tih obećanja ništa. A ja ponavljam ono što sam davno rekla, da su mi izabrali za načelnicu, sve bi to drugačije bilo od 2009. do danas. Išla sam u Omiš, žurila sam, vratila sam se busom nazad i sad idem ovom, znači cestom, kuda kamioni dolazi k nama tamo, radi taj dio plaže. Kakvih ima kuća. Ovdje dođe ove apartmane, ima prekrasne zaleske sunca, tamo je Supetar, Brač, Šolta, sve štete što je tmurno vrijeme, možda će i kiša skoro, mogla bi, ovdje su sivi. Živjeli mi? Idem putevima kuda kamion vozi. Ne mogu k vama, žao mi je jer moram kući. Došla je druga baka sinoć pa me čekaju. Vidi lijepo cvijeće. Ovo cvijeće ima takvu plisiranu haljinu, iste boje 360 stupnjeva. Bez se je nosila 2 trpira. Ovih stina, kad su ovo majke ti Bože donijeli? Evo, rade momci. Isti majke kuda prolazu kamioni. Šipak. Ima Nihija, pun vrta. Ona je kraj kuće. Eno moja kuća gori. Ona bijela, nije moja nego naša, jel? 4 brata i 2 sina na vrhu. Ja sam onaj tamo desni prema Mišu gdje je vamo bijelo plava tenda, ona tamo desno. Desno, tako je. Ona gori smo mi, sin je na vrhu, ja sam ispod. Smije se sada, jutro su mi mavali da su vidjeli da ih kod kuće snima. Znači ovo je na to sada. Aha. Kajići još uvijek stoje. Ovo ovdje se sjeća da mi kamene stine. Sam slikavala i penjala se ovdje. Kamen. Penjem se. Užio. Ne sekirajte se, cipalicama sa mekanim. Nešto slično patikama. Sve je lijepo, dokumentarno. Tu imate plaža, moja bajnička. Vidite kako bitka se završi. Znači vratilo se ovdje žalo. Ono smo jutro vidjeli za onaj svinci. Mašete! Živjeli Maševi čovjek. A ja gledam žalo, on meni maše. Kako se vridni. Znači, ono jučer tamo. Sinoć kad sam snimala, nije bilo ništa, pokupilo more. Jutros kad sam se digla, opet plaža. Pa onda opet to. Znači, one hrpe što su bile, što sam govorila, oni su to sve poravnali. Bacali su ovim greferom u more. I sad opet ovo radi. Eto. Eno, muž mi zviži, da idem kući. Dolazim, haj. Lijepi pozdrav svima, druže crvene. Kakvi će biti uzadnje radovi, šta će uzadnje ispast, vidit ćemo, pratimo sve, živjeli.